Poštovane igračice i igrači, treneri, roditelji, predstavnici klubova, svima želim lijep pozdrav iz Hrvatskog teniskog saveza. Ovaj kratki video će vam pomoći da biste se prijavili u novi sustav koji je Hrvatski teniski savez nedavno uveo. Novi program pod imenom Tournament Planner će se koristiti za prijave i odjave turnira, uvid u kalendare turnira, rang liste te statistiku mečeva. Svaki član Hrvatskog teniskog saveza mora se prijaviti u sustav prema objavljenim uputama. Upute za prijavu u novi sustav možete pronaći na www.hts.hr u gornjem desnom kutu, a pristup sustavu je omogućen putem poveznice označenom prijava. Nakon što kliknete na prijava, otvorit će se početna stranica Tournament Planera. Također, sljedeći korak u gornjem desnom kutu morate kliknuti prijavu. Za prvu prijavu ovaj sustav koristite desni prozor označen plavom bojom gdje se morate prijaviti i provjeriti članstvo. Da biste se prijavili, morate biti član Hrvatskog teniskog saveza. Ovdje upišite svoje ime, prezime, datum rođenja i spol, te provjerite jeste li u sustavu HTS. U slučaju da niste u sustavu HTS-a, pojavit će vam se obavijest crvenom bojom gdje piše da ovaj profil nije pronađen, te da provjerite podatke na obrascu ili kontaktirate svoj klub ili Hrvatski teniski savez. Ukoliko provjera ne uspije, morate kontaktirati administratora Hrvatskog teniskog saveza na e-mail adresu suzana.knezevic@hts.hr ili na e-mail adresu registracija@hts.hr kako biste bili dodani u bazu podataka. Ukoliko je provjera ispravna, pojavit će vam se zelena obavijest koja kaže da smo pronašli vaše podatke u sustavu Hrvatskog teniskog saveza, te možete napraviti račun. Korisničko ime i lozinku kreirate vi sami. Možete slobodno izmisliti i korisničko ime i lozinku, samo imate u obzir, pazite da zadovoljavate dolje navedene kriterije. Nakon što se registrirate, pišete svoju aktualnu email adresu koju koristite. Nakon što se registrirate, dobit ćete potvrdu na email adresu, te ćete se putem maila morati samo potvrditi i verificirati vaš korisnički račun. Prvi korak, odnosno prva prijava je gotova i s tom fazom ste gotovi. Sljedeći korak je prijaviti se ovdje sa svojim korisničkim imenom te lozinkom koju ste izmislili. Nakon što se prijavite u sustav, imat ćete pristup svom profilu, turnirima, ligama, popisu klubova, statistikama itd.
Za sve eventualna pitanja i nejasnoće oko registracije i prijave u sustav, budite slobodni obratiti nam se na e-mail adrese gordan.pavlovic@hts.hr ili na vanja.lazun@hts.hr. Također, što se tiče predstavnika klubova, predstavnici klubova se također mogu prijaviti u novi sustav. Svaki predstavnik kluba također mora postojati u bazi podataka Hrvatskog teniskog saveza. Ukoliko predstavnik kluba nije u bazi, potrebno je poslati zahtjev za kreiranje profila na e-mail adrese suzana.knezevic@hts.hr ili registracija@hts.hr. U zahtjevu je potrebno navesti ime, prezime, OIB i datum rođenja. Predstavnik kluba će se prijavljivati kao i svi ostali igrači u sustav i imat će uvid u profile igrača svog kluba. Važna obavijest, u novom sustavu nije moguće samostalno učitati liječničku dokumentaciju. Nove liječničke potvrde potrebno je slati na e-mail registracija@hts.hr na verifikaciju. Svi zahtjevi poslani do 16 sati bit će obrađeni i ažurirani sljedeći radni dan. Za sva ostala pitanja stojimo na raspolaganju. Ugodan dan i lijep pozdrav!